Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 13. studeni. Predsjednik Vanjsko-političkog odbora Sabora Republike Hrvatske Miro Kovač bio je 9. studenoga u posjetu Hrvatskoj nacionalnoj zajednici u Republici Srbiji. Kovač se sastao s predstavnicima Hrvatske zajednice u Srbiji, odnosno s delegacijom koju su činili predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov, međunarodni tajnik Hrvatskog nacionalnog vijeća Darko Baštovanović, vijećnik u novom sazivu HNV-a Darko Vuković i Darko Polić, doktor arhitekture. Predsjednik saborskog odbora ovom je prigodom posjetio i rodnu kuću bana Josipa Jelačića u Petrovaradinu, gdje je upoznat s detaljima oko otkupa rodne kuće bana Jelačića i tijekom procesa adaptacije prostora i njezinog funkcioniranja. Predstavnici Hrvata u Vojvodini su naglasili da je ovo kapitalni projekt i da će s okončanjem preuređenja Hrvatska zajednica u Sremu dobiti svoj vlastiti prostor koji bi trebao biti centralnim dijelom njezinog daljnjeg osnaživanja i okupljanja. Kada će i kako lektorat na hrvatskom jeziku u Novome Sadu početi funkcionirati, okvirna je tema o kojoj je prošloga tjedna bilo riječi na sastanku u Hrvatskom nacionalnom vijeću u Subotici. U tome povodu u sjedištu vijeća boravili su predstavnici Ministarstva znanosti i obrazovanja Hrvatske, lektor za hrvatski jezik i čelnici HNV-a. Ukoliko se dobije zeleno svjetlo Filozofskog fakulteta, lektorat bi mogao početi raditi u drugom semestru, početkom sljedeće godine, rekao je predsjednik izvršnog odbora HNV-a Darko Sarić-Lukendić nakon razgovora s pomoćnicom hrvatske ministrice obrazovanja Ivanom Franić i prvim hrvatskim lektorom u Srbiji Tomislavom Čužićem. Kada te organizacijsko-administrativno tehničke, pravne stvari razriješimo, onda možemo govoriti o tome da je poziv upućen onima koji žele biti polaznici, onda možemo razgovarati o potencijalnim polaznicima. Za hrvatsku zajednicu dakako je najznačajnije da ti polaznici budu oni koji već rade u nastavi na hrvatskom jeziku, a koji nemaju onu razinu jezičkih kompetencija koja je nužna da bi kvaliteta nastave na hrvatskom jeziku bila na onoj razini koju mi očekujemo i koju svi mi priželjkujemo. Vjerojatno će to biti predmetni nastavnici, ali imamo i skupine među odgojiteljima, među nastavnicima koji izvode razrednu nastavu. Imamo zainteresirane i unutar uposlenika koji djeluju u prostoru javnog informiranja na hrvatskom jeziku. Lektorat je samo prvi korak, dobrodošao i hvale vrijedan, ali samo prvi korak u realizaciji ovoga krajnjeg cilja. Ovo je dakako velika stvar i veliki događaj za hrvatsku zajednicu, jer hrvatska zajednica do sada nije imala pristupa, odnosno nije participirala u visokoobrazovnim institucijama. Dakle, ovo je, da tako kažem, ulazak na velika vrata hrvatske zajednice u visokoškolsko obrazovanje u Republici Srbiji na hrvatskom jeziku. Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo iz Subotice ove godine po prvi puta je organizirao festival tradicijskog pjevanja. Festival je namijenjen svim ljubiteljima tradicijske glazbe i nošnje. Tročlani i stručni žiri Duško Topić iz Osijeka, Mirjana Rajić-Tepić iz Novog Sada i Tamara Štritski-Seg iz Subotice ocjenjivao je natjecatelje. Zamolili smo članicu žirija iz Subotice za komentar ovog festivala. Pa, meni je izuzetno drago što eto u Subotici imamo priliku čuti ovakav izbor pjevačkih skupina. I baš mi je posebno drago što je uprava Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo i pokrenula da se jedan ovakav festival dogodi u našem gradu. Pošto ga i baš i nemamo ovakvih festivala u našem okruženju. Izuzetno mi je drago što se tu ne čuju samo glasovi izvornih grupa, odnosno prvenstveno su se nekako organizatori usmjerili na to da učestvuju grupe koje pripadaju kulturno-umetničkim društvima i pjevačke skupine koje nisu u smislu same izvorne, da nemaju to izvorno u svom nazivu. I svakako je veliko bogatstvo čuti ovakav izbor grupa u jednoj večeri i posebno u našem gradu. Poštovani gledatelji, gledali ste današnje Kroinfo vijesti. Hvala vam na pozornosti.